ćemo raditi eksperiment kako stiropor nestaje u acetonu. Za eksperiment nam je potrebno aceton, stjela i naravno stiropor. Aceton poznat kao odstranjivač laka za nokte, kemijski dimetilketon i odlično otapalo za razne organske tvari, pa tako i za sam stiropor. Prvo ćemo nasuti aceton u zdjelu. Sada ćemo vidjeti koliko će stiropora da se otopi u njemu. Sada ćemo uzeti drugi stiropor. Malo ćemo promiješati. I probat ćemo još i ovaj zadnji. Kao što vidite, naš stiropor se pretvorio u jednu smjesu. Kao što znamo, stiropor je polistiren i aceton kida vez između stirena i zbog toga dolazi do smjesi. Smjes koju smo dobili podsjeća nas na slime.